Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaše, u današnjoj emisiji pogledajte kako bude izgledala energetska obnova osnovne škole Matija Gubec u Gornjoj Stubici. Bili smo na ispraćaju članova Alzheimer kluba Zabok koji ide na reli prek do Istanbula. U Stubičkim toplicama održan je pjesnički festival Vesna Parun i danas budete čuli dvije recitacije iz njega. Budete s nami, lučite nas. Krapinsko-zagorska županija prijavila je projekt energetske obnove osnovne škole Matija Gubca iz Gornje Stubice na javni poziv Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija, te su odobrena sredstva od 7,1 milijun kuna. Od toga su bespovratna sredstva iz Europskog fonda za regionalni razvoj 4,2 milijuna kuna, sredstva Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije su 1,9 milijun kuna, a vlastita sredstva su 970 tisuća kuna. Projekt uključuje nabavu radova, opreme i nadzora nad izvođenjem radova, izradu energetskog certifikata nakon obnove te tehničku pomoć za upravljanje i administriranje projektom. U cilju realizacije ovog projekta Krapinsko-zagorska županija provela je otvoreni postupak javne nabave male vrijednosti za predmet radova, nabava radova energetske obnove osnovne škole Matije Gubca iz Gornje Stubice. Datum objave postupka bio je 18. travnja 2019. a datum otvaranja ponude 8. svibanj 2019. godine. Zaprimljene su tri ponude na ovaj otvoreni javni poziv. Kao najpovoljnija ponuda izabrana je ponuda ponuditelja tvrtke Hidroeko Futura iz Zagreba. Radujemo se energetskoj obnovi naše škole, koja je nama vrlo važna zbog smanjenja troškova, ali i boljih uvjeta rada i boravka u školi kako učenika, tako i učitelja. Zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske, Krapinsko-zagorskoj županiji i županu Željku Kolaru, općini Gornje Stubice, načelniku Jasminu Krizmaniću, te Regeji na trudu i dobivenom projektu. Osnovna škola Matije Gubca ove godine je uključena u eksperimentalni program Škola za život. Od jeseni počinjemo s radom s glazbenom školom u našoj školi. Posljednjih 7 godina energetski su obnovljene dvije područne škole, Sveti Matej i Hum Stubički, i energetskom obnovom ove naše matične škole učenici i učitelji imat će odlične uvjete za rad, za boravak u školi, za učenje i za provedbu nastavnog procesa. Vezano za ovaj projekt želio bih se dakako zahvaliti potpredsjednik Vlade i ministru graditeljstva gospodinu Štromaru, mome prijatelju Željku Kolaru, županu Krapinsko-zagorske županije, koji je prepoznao potrebe za energetskom obnove ove škole, ali ne samo ove škole, kao što rekla je ravnateljica, i ove dvije područne škole koje smo obnavljali zadnjih 5 ili 6 godina. Što reći, normalno mi je drago da se to odnosi na školu koja je u mojoj općini, dakle u općini Gornja Stubica, a drago mi je da će mještani, a pogotovo učenici i učitelji imati ljepšu školu, bolju školu, školu koje se već generacijama stvaraju stvarno dobri talenti u raznim sferama znanosti. Na to smo posebno ponosni. A sada, kada napravimo energetsku obnovu ove škole, stvorit će se još bolji, kvalitetniji uvjeti, pa eventualno taj postotak tih kvalitetnih, dobrih učenika bi možda mogao biti čak i veći. Obzirom na uvjete koji su bili do sada u ovoj školi, kao što vidite, rasvjeta je stara, kao što vidite, puno toga se uložilo iz vlastitih sredstava, ali to je sve nedostatno da bi uvjeti u školi i rad u školi bili kvalitetniji. Zadovoljstvo mi je što smo danas potpisali ovaj ugovor za energetsku obnovu škole u Gornjoj Stubici. To je nastavak tog našeg investicijskog ciklusa ulaganja u obrazovanje. To su velike investicije, investicija preko 7 milijuna kuna u procjeni, 6 milijuna 363 tisuće kuna nakon potpisivanja ugovora, sa ključnom dva elementa.
jednim dijelom da stvorimo bolje uvjete za rad nastavnica i nastavnika i djece u školi i s druge strane da imamo energetsku uštedu. U ovom projektu očekujemo uštedu energenata preko 70%. To dovoljno govori o vrijednosti samog ovog projekta, ne samo sa financijske strane, nego isto tako i sa ove ekološke strane i energetske učinkovitosti i same uštede energije. Naravno, sada sa ovom uštedom možemo planirati druge investicije, naravno s jednim dijelom ćemo pokriti naš trošak u samoj investiciji, a on će biti negdje oko 1 milijun kuna, ali ono što je i načelnik općine najavio, slijede nove investicije na području Gornje Stubice, a ono što je sada aktualno, a to je projektiranje nove sportske dvorane ovdje u Gornjoj Stubici. Ono što očekujem od izvođača radova, ono što očekujem od nadzora i projektantskog i stručnog, da se držimo zadanih rokova, jer smo vezani na europske fondove, svako kašnjenje u izvođenju radova, svako neizvođenje radova sukladno projektnoj dokumentaciji slijedi penalizacija iz SAF-a i to znači da bi onda SAF, onaj uštedu i onaj trud koji smo učinili, bi zapravo kroz penalizaciju mogao biti poništen. Iz Marije Bistrice kreće jedan zanimljivi reli, zapravo piše da kreće kao iz Zaboka, ali ipak Marija Bistrica je odabrana za polazište. To je znači jedan od nizu relija, znači mi smo odvozili sve te relije, te državice u okruženju od Italije, Austrije, Mađarske, Rumunjska, Bugarska, Grčka, Albanija, znači cijeli Crno more. Znači ovo je jedan, uvijek se kretalo iz Marije Bistrice. Ujutro bilo nekako 8 sati i onda. I čak smo planirali povratak, završetak. Ovaj relije za Istanbul, kakav je plan zapravo? Gdje planirate spavati? Kak se planirate voziti? Kud, koje zemlje obići? Znači, plan je sam put preko Srbije, Bugarske i Istanbul i prijeći u Aziju, naravno. E sada, od tam, koliko tam voziti, to ćemo još vidjeti, znači sve su dogovori putem. Ali to je jedan od tih, niz od tih dogovora, znači to je bil sad zadnji cilj, drugi kontinent. Od sad smo sve u Europi. S obzirom da su ovo ipak oldtimeri, koliko dnevno prelazite puta? Pa nekakav prosjek smo imali od 350, čak 400 km, ali uvijek prvi dan, dva ide i preko 400, ne, tako. Tako je. I onda odmor i drugi dan dalje. Znači prva stanica je? Sad nekako spavanje bi trebalo biti posle Beograda, tamo prema Kragujevcu, u stvari linija Niš, Sofija. Znači, kad bi trebali dojti do Istanbula? Dogovoreno je onaj hotel u Istanbulu u subotu i dve noći. Noćenje razgledati Istanbul i u okruženju nešto odraditi i onda povratak, ne. 12 dana, nekakovih 13, vidjet ćemo koliko bude to trajalo. Kaj se tiče samih motora, kakvi su ti koji idu na put? To su stari motori. Znači 50-55 godina, 250 kubika i vožnja 70-80 maksimum nekakvi i polako odmori, hlađenje i tak. Uglavnom, vožnje ko pred 50 godina, to je taj. Znači mora se paziti na njih da ih se ne pregrije i tak dalje. Ako bi se recimo koji pokvaril, ima li kakva oprema sobom, imate alat? Da, puno dijelova i alata svega i do sada bilo sigurno kvarova, ali smo se rješavali na putu ovak. A može biti, imamo čak dogovor, ako treba i ko će doći po nas, ali evo do sada, hvala Bogu, nije bilo takvih problema. Nijedan nije išao na prikolicu ili svi su se vratili. Koliko motorista kreće iz koji su država? Imamo iz Njemačke jedan kolega, dva Slovenca i nas tri. 16 je. Znači
I ovaj Filip taj iz Kočeve, on se stalno s nama vozi i sad je još njegov jedan kolega i ovaj Štefan, on je iz Dortmunda. Kad se tiče samih motora, koje marke su? Evo, sad imamo BMW, pa i uvijek je bil BMW i DKV, sad je jedan Royal. Znači nema dvije marke svega. Vidim inače da ima dosta BMW-a iz različitih godišta su isti na ovoga. Jel postoji neki određeni razlog zašto je BMW baš toliko popularan? Zato jer je jako udoban za vožnju, svaki BMW, i dosta je izdrživ motor. Pa je BMW, to je ime kao i kod Mercedesa, kod automobila, ne? Kod motora. Duga tradicija i pouzdanost. Ništa. Odlično. Hvala lijepo. Sretan put. Hvala vam i vama. Ljubav i Vesne. Čitam stihove Vesne Parun, a u proljeće se naslanja staroslavenska božica Vesna. Ona, vjerovalo se, može povratiti zdravlje usklađujući srce i razum. Da je pjesnikinja Vesna mogla barem pomoći sebi uhvaćena u vir ljubavi. No samo Božica dolazi s lastavicom na kažiprstu desne ruke, kada zemlja, kao da je sportaš, kreće na proljetne pripreme. Tamo gore ulica je od neba, kuće su oblaci. Dolje je rijeka koja samo nekoliko dana u proljeće dobiva boju očiju mog muža. Pa joj pjevam. Povremeno zviždi vjetar zlokobno. Kao da je izgubio ljubavnicu pa zamahuje na breze, ali brzo posustane. Danas samo će ljubav ispisati svoj manifest. Zapis nadanja. Dok ljubičasta žezla gromova razdiru ljetnu noć, a kopita straha razvaljuju vrata spokoja, priznajem, trebam te. Dođi, vrati svoje protjerano ime na moj put. Oprostom sruši bedem ponosa i gluposti. Smiljem i kaduljom okupaj nemir. Pjesmom zavedi tišinu koju ti se inatim. Molim te, bez stida priznaj mi, ispisuješ li ti knjigu zaborava nevidljivom tintom, dok ti sutra gezira kipiti u venama. Pogledom pitam te, možemo li noćas na crtu želja zajedno staviti plus? I dok ljubičasta žezla gromova para i noć, ekstazom pripadanja zaploviti u kristalicva nuća ostvarenih nadanja. Zutra bo vrijeme i dalje nestabilno. Jedino kaj se moramo nadati je da ne budu takve nevihte kak su ščera bile. Izmjena sunca i oblaka bude uz mogućnost za malo dežđa. Svežeše bo jutro od 15 do 18 stupnjeva Celzija, a po danu slab sjeverni vjetar oko 23 stupnja. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Isto tako, morate nam poslati SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili na YouTubeu, sami napišite Zagorska televizija i našli nas pute. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Ljeto je. Vidimo se zutra u 3:48. U očima moj.